La cucaracha, la cucaracha. Pa pa laku bam. La cucaracha, la cucaracha. Evo, otvaram duhovno pivo. Pivo za oslobođenje duha. Stvara lačkog duha. Lepi pozdrav, braću i sestre. Dok se vi uključujete, ja ću si lepo pivce natočit. Jedno duhovno pivo, evo ovako. I zapalit ću jednu duhovnu cigaru. Evo, i mi ćemo napraviti jedan live, dok su naša braća i sestre u Beogradu ispred Skupštine gdje je čista pozitivna stvaralačka energija muzika govori govornici čak je i ansambl tamo plesalo se kolo sunce sija. uglavnom predivno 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 meni je žao što nisam u je li, u Beogradu, ali ću biti u Beogradu nakon oslobođenja i zahvaljujem svojoj braći i sestrama što su tamo ono što sam govorio i napravio live emitirali, jeli? A mi ćemo sada ići na nešto konkretno. Evo, a to konkretno veliki je, kako bi rekao, veliko je opterećenje, ali pošto se radi o slobodi i oslobođenju, to opterećenje opće nije tako veliko kako bi bilo, pa ću ja okrenut kameru i idemo mi lepo redom. Najprije ćemo pogledat šta koščejske prostitutke, jeli geoinženjerske rade, pogledajte, Švajcarska, Italija i kakav rezultat imaju. Sva vremenska oružja sve što imaju na raspolaganju sve je to na maksimumu vidite i šta se postiže nema tepiha je li i sve što naprave sve to i nestaje a sve ide prema srbiji pogledajte evo ovde su so ispraznili bazenu u italiji vidite i htjeli su čak i zaokret napraviti u Koparskom, odnosno Tržaškom zaljevu. Jeli? Pogledajte koja su ovo rebra preko Ljubljane i pogledajte kako nabijaju u prašinu Vedete kako nabijaju u prašinu. Ne bili nešto postigli, ali bilo, bilo gdje da krenu, svi su im putevi prema Srbiji i prema Beogradu blokirani. I sve što leti, pogledajte, sve to se raspada. Vidite, džabe im je. Bilo što da rade, sve im je džabe, braćo i sestre. A ga, ja vam garantujem da su im sad sva na oružanja, sve što imaju na maksimumu. A ove kad vidite ove tačkice što se pojavljaju kao oblačići, sve su to posljedice elektromagnetnih polucija sa zločinačkih aviona. Ne bili oni nešto. Vidite? Evo. Kasnije ćemo i odgledat flank radar. Evo ovdje imamo situaciju tehnosfere Europe. Evo pogledajte, sve im je razjebano totalno i ovaj front što žuri ovdje, jeli, prema, prema Srbiji, zna se, ne? Evo samo da osveđim. Evo to se sve raspada, to je sve ko, ko švajcarski sir, sve razjebano, totalno razjebano, baš ću grube reći upotrebljavati i pogledajte, čistina, jebite se prokleti Novi svjetski proredak, prokleti Trump i Biden, prokleti svi NATO i ostali porobljivači. I, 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 svinje jedne jedna, koje uskračavate ljudski rod za slobodu, ko vam jebe mater, proklete firme, proklete banke, prokleti, prokleti antisistem, prokleti političari, proklete partije, proklete sve vladine i nevladine organizacije, prokleti izdajnici roda svoga, sve vam je džabe, gotovo. Možete se jebat, a ja ću vas proklinjat dok ne nestanete u tamu iz koje ste došli na svetlo, jeli? I jebu vam pas mater za svo zlo što ste činili sve ove duge godine, jeli? Jeba će, će vam mater svi pošteni pojedinci koji opstanu. Evo, ovako, i nema spasa izdajnicima roda svoga, nema im spasa. Evo, pogledajte, idemo dalje, ovdje ćete vidjeti koja je to silina njihovog dejstvovanja, gledajte. Gledajte koja je to silina, gledajte, vidite, pogotovo kad gledate ovdje, kod mene su udarili i sada ajde udri, ne? nema Džabe vam je. Što su nasilniji, jeli, to više na jebu i to manje imaju rezultata. Gledajte kako se fino ovo područje očistilo, u Beogradu sija sunce, jeli, i ljudi se raduju, vesele svoje slobode, a sad ćemo ići na flying radar, evo ovako pa da vidimo koliko ovih jebenih zločinačkih aviona što su uh, u, u ovoj mreži novog svjetskog poredka a to su svi avioni braćo i sestre svi avioni, svi helikopteri to je sve armija NATO pakta zapamtite što vam ja govorim a registrovani su kao civilni za prevoz putnika evo samo da otvori ovo evo pa sada možete vidjeti ne koliko ima aviona u austriji koliko njih ima je li u Zlovenistaniji i koliko njih leti preko srbija pogledajte ovo ne vidite a fino bi bilo ali ja se u to neću spuštat jeli, neću se makar, makar mi šaljete, jeli, putem mesenđera, da, da, ih se ruši i tako dalje, ne, nećemo mi to raditi, nećemo se mi prljati na avionima, su deca, žene, odrasli ljudi, jeli, koji uopće ne znaju da se voze u zločinačkim, jeli, ovim zrakoplovima, ne, E, e, tako, tako, da e, u to se nećemo upuštati. Dovoljno je da ih mi kupamo jeli, na ogledalo u sirčetu. Ko njima jebe mater. Ne? A udari, hvala rozvita što si me jeli, na, na to spomenula. Udari elektromagnetnih polucija nenormalni su, ne? tako da to možete osjetiti odmah nakon udara elektromagnetne polucije u tehnosferu, odmah zatim, jeli, e, e, ima jak vetar, udar vetra, ne, znači uzrok, posljedica, ne, i neka oni rade šta god hoće, oni su gotovi, mogu se jebat ne, E, ništa se ti Anice Lazarević ne brini ono što pada kao mali kristali jeli to je posljedica frekvencija koje ja emitiram ali nemoj to dirat e, nikako jeli jer tu ima svašta u ovim kristalićima ne i ako ima u njima puno vode, oni se brzo otope, ako ne, oni opstaju, nemoj to dirat, niti podrazno, jer ni ja ne znam šta sve je unutra u ovim sranjima, jeli na nebo i, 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 šta sve pada, pada dole, ne, a pošto ti živiš sestro baš u Švajcarskoj, evo pogledajte ovo, evo ovo ću mu baš baš ćemo se tome posvetiti. Evo, gledaj šta rade prokleti košćeji u prokletoj švajcarskoj firmi, jeli, prokleta švajcarska, švajca je šajzeraj, ne, ovde se nalazi, jeli, vidite, gledajte kako ovde idu tokovi ove proklete hemije, ovde se nalazi cern, najgore zlo u čitavoj Evropi, i u taj cern uzdaju se svi izdajnici roda svoga, svi pederi, svele zbače iz proklete Evropske unije, institucije trgovačke, gdje se trguje sa svim i svačim, je li? Evo vidite, i onda je čitav brdski lanac, u ovim prokletim frekvencijama, vidite, ne bi li se ovo produžilo, ali ovdje imaju prekid, nek se jebu, <laughs> ne produžetak i, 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 i spajanje jednoga, drugoga, trećega. Ma nema. Pa nisam ja u ovoj inkarnaciji niti u prošlima vesla sisao. Neka zaborave. Ne? Tako da ja sam potpuno miran, braćo i sestre, budite i vi. Neka, neka, da, da, Svetlana Cvetković, e, to još nije sve nakon četiri sati po, posle podne, e, e, moći će se čuti gromovi, jer ja znam kako oni rade i kako je ovaj super kompjutor, jeli, radi i kako, e, e, kakve metode i tehnike upotrebljavaju, meni je to sve jasno tako da ako baš sad me zove neka šta ja znam šta je to ko je to kud baš sad kad imam live dobro ajde ne, ne ne zna žena ne vidi baš me briga ajde ćemo se kasnije s njom razgovarat jel se čujemo braću i sestre Napišite mi, neka mi neko napiše, jer kad me ovako zovu iznenada, jeli, može se dogoditi da, da dođe do prekida, jeli, imamo prekid ili se čujemo? Da, šta da, jasminka? Čujemo se dobro, <laughs> ok. Ajde, znači, očekujte, braću i sestre, vino na vedrom nebu. Ne bili stvorili uvjeta da padne sintetički sneg, ne? jer to trebate svi znati, jeli? Ja sam napravio molitvu da imaju svi avioni prisilni, jeli, prisilno sletanje tu mi se možete pridružiti hvala sve višnji za prisilno sletanje svih aviona hvala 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 ništa nas ne košta jel tako ko im jebe mater tako da ako dođe do prisilnog sletanja aviona onda nema grmljavine ako nema grmljavine onda se zna gdje smo ne ko njima jebe mater oni su so bili recimo ajde još dve godine unatrag nekakva sila u, u, u tehnosferi sada su so oni niko i ništa jer nijedan uragan im ne može uspet nigdje i nikakve katastrofe vremenskim oružjima ne mogu nigde napraviti i sad očekujte da će počet preko ovih prokletih medija a svi znate da su svi mediji prva i šesta okupaciona sila, a mi smo svi pod okupacijom prokletog NATO pakta i porobljani od proklete pederske evropske unije. Znači, antisistem koji služi novom svetskom poretku. To je najgori neprijatelj života i ljudi i prirode. Prije što to shvatite, jeli, lakše će vam biti jer će vam se otvarati nova polja, nove spoznaje, nove uzročno-posljedične veze. Sve će vam biti jasno, složit će vam se kockice, ne? O, onaj moment kad se oslobodite uverenja koja su vama nametnuta od ovog prokletog sistema, je li? Lakše će vam biti. A trebate shvatiti da ovaj prokleti sistem obrađivao je i vaše roditelje, i njihove roditelje, i roditelja od roditelja, Znači iz generacije u generaciju prenosile su se laži, obmane i sakrila se prava istina, sa sakrila se prava istorija. li I ovo u čemu većina ljudi žive, to je iluzija. To nije život, to je iluzija i većini ljudi još je i danas, jeli, Normalno da postoji država, normalno da postoje banke, normalno da postoji ova prokleta tehnologija digitalna, normalno da postoje pare. Ne, to je sve nenormalno i sve to bolesno i sve je to u piramidalnom društvenom poretku. Pa ću ovdje još jednom velikog duhovnog učitelja citirati Jidu Krišna Murtija. Šta je taj čovjek, rekao braću i sestre? Integracija u totalno truli pokvareni sistem nije garant dobrog zdravlja. Pošto ga nisu slušali, jeli, pošto ga nisu uvažavali, danas smo došli do toga da nema zdravih ljudi. Zašto? Jer su so svi porobljeni u trulom, pokvarenom, iskvarenom, prokletom sistemu. A da su so ga slušali, shvatili bi, jer tada još bili su so van sistema, hrlili su so u sistem i danas živimo svi nužno posljedico ovoga sistema, odnosno antisistema. Recimo u Sloveniji, većini ljudi nepredstavljivo je da neko može živjeti van kotla u kome su so oni uhvaćeni. To je ljudima nepredstavljivo redki pojedinci shvaćaju šta to znači robovanje, robovlastništvo. Redki. Tako da u Sloveniji ima više od 99,9% robova jeli, i roblja koje umišlja da može nešto promeniti. Ne može ništa promeniti Jer ni, ni nas ne naslučuje šta je to svoboda. Še enkrat, ni ljudima pojmljivo, da lahko vopće neko živi van robovlasničkog sistema. Toliko je v crnini, v tami koščejskoj slovensko ljudstvo, odnosno slovenski narod. A to govorim zato jer sam dobio pitanje kad, kad je na redu Slovenija za oslobađanje. Među posljednjima, pa Ivan Cankar je napisao, jeli, za robove rođeni u robove odgojeni. I slovenski narod je narod robova. Robo, običnih robova i roblja jer taj narod nije u stanju pogledat iza ograde koju predstavlja sistem i svi imaju uhvaćene umove unutra u ovaj sistem isto tako ću to reći većina naroda u sloveniji uopće ne oseti je li okupacija nato pakta većina naroda još uvijek živi u verenju, da je ova armija ova vojska slovenska vojska ne nije to je produžena ruka najgorih zločinaca nato paktovskih onda većina naroda naša vlada naša skupština pa čekajte pa, pa ovome narodu će biti jako jako teško kad shvati da to nisu njihovi i da Slovenija nije njihova, nego da je Slovenija firma, korporacija koja je u stečaju, bankrotirala je. Većina naroda uopće nema pojma o tome kako su bili pokradeni 1990. godine. Svake godine narod slavi je što se osamostalio, većina naroda pojma nema da ova zastava nije na narodna zastava, da ova zastava zastava prokletih zločinaca mafije koje je pokrala slovenski narod. Većina ljudi u Sloveniji uopće ne shvaća da svi simboli koje nose, koje, ko, ko, koji se upotrebljavaju da su so to sotonistički simboli a ne simboli naroda. Jedino što, što je stvarno od naroda u Sloveniji znate šta je? Zlo upotrebljena himna od Franceta Prešerna. To je jedino. Jedini istino ljubivi čovjek koji je bio u stanju da ugrozi prokletu mafiju, pedersko, lopovsku, bio je Ivan Kramberger. I to je razlog zašto je bio likvidiran, jer jedino on nije bio izdajnik naroda, a svi ostali koji su so na javnoj političkoj sceni, to su izdajnici. To, to, je peta kolona. To su so svi, su so oni prostitutke od mafije koja je 1991. godine pokrala narodu sve, uništila ekonomiju, uništila proizvodnju, prodala firme strancima, i otvorila rezidentne račune na tri banke koje su napravili, napravili jednu u londonu jednu banku u parizu i jednu banku eh, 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 koja se zove hipo bank još i danas postoji sav novac pokraden od naroda slovenskog od ljudstva naložili su na rezidentne račune na ove tri banke i još i danas Preko tih rezidentnih računov nastupajo na črnom trgu svetskem, tako da v luki Koper imajo svojo bazo in preko luke Koper švercujo in zarađujo ogromne pare, ker luka Koper je završetek nekadašnjega puta svile preko Kineske. A sada mafija šverca drogo preko Kopra. In slovenska vlada prodaje drogo na svetskem tržištu, slovenska vlada prodaje orožje na svetskem tržištu, na crnom trgu, slovenska vlada prodaje nafto na crnom trgu svetskem, na crnom svetskem trgu. Prodaje fetuse, prodaje organe, prodaje krv, in nikome ne odgovara za to. A slovenski narod spava in, če se ubuni ali bilo šta, ni vestan, da ti, ki ga vodijo, da so vsi na platnem spisku novega svetskega poretka. i da sve to ta takozvana vlada radi. Pa su so ljudi išli žviždat na ulice, pa vozit bicikle. A ovi banditi, ovi mafijaši smijali su so se, pili su so skupa pića, nose polakirane cipele, one proklete pederske, jeli, gaće na crtu ispeglane, nose kravate, odela skupa, imaju hranitelje, blindirana kola. Fino si je mafija, jeli? je mafija svoje gnezdo zlovenistanijo priredila, da može nekažnjeno raditi bilo što hoće. I teško će biti narodu u Sloveniji kad shvati istinu. A najteže će biti onima koji su so nesvesno podržavali bilo koju političku partiju ili LGBT ili nevladnu organizaciju. Kad istina izbije, ja se plašim da će biti najgore krvo proliče u Sloveniji. Ali pustimo, nek se oslobađaju sada Srbi, 27. se oslobađaju Italijani, onda će to lijepo ići eli zemlju po zemlju. Jeli, NATO je već gotov. Unipolarnoga sveta više nema, sad će padat vlade svugdje i narod će se oslobađati jeli od ovog prokletog novog svetskog poretka. Ali svi ovi što ja iz zovem prostitutke što služe novom svetskom poretku, da će sve od sebe da poubijaju potamane što više naroda prije nego prije nego što će oni sami otići jeli tamo gdje im je mesto evo tolko eh, za, za razmišljanje braću i sestre da se vratim na naš zadatak hvala vam braću i sestre na molitvama na kuvanju sirčeta, hvala vam na kuvanju ulja hvala vam na suradnji je li i idemo preko oslobođenja znam zo danas je pun mjesec a kad je pun mjesec onda tamni koščeji rade magije i obrede za čitav mjesec unaprijed a u čemu je velika velika stvar u tome što je sada srpski narod tamo u beogradu je he <laughs> I pleše, i to je magija. Nemojte misliti. Evo kad idemo analizirati pojam šta je magija. Pa magija je stvaranje promjena. Jel tako? Pa nekako će i sada za pun mjesec, cijeli, rade svoje magije, svoje obrede. A mi, pa na nama je da radimo svoje, jel tako? Znači stvorimo promenu unutar sebe i nek se ta promjena izražava van nas, jer ova megetična ili magnetna sila meseca još kako se dade super upotrebiti u najviše dobro života i svih. Može se i zlo upotrebiti, jel' tako? Ali mi nismo tu zbog toga da bi to zlo upotrebljavali. Mogu oni da duvaju koliko god hoće, jeli Emil i Vesna Potokar, ne? Neka rade šta god hoće, ko njima jebe mater, oni su prošlost, ne? A to da su oni prošlost, sad će se svaki, svakim danom sve više pokazat, ne? Evo, ne da mi vrak mira da ne kaže mi ovo. Pa kako su so uspjeli toliko ljudi vakcinisati u Sloveniji? Kako su so uspjeli preplašiti toliko ljudi? Pa kako ljudi ne vide kakve su so to face ogavne, zločinačke? Pa to nema ni jednog simpatičnog čovjeka, ni u politici, niti u medijima. U medijima same izveštačene lutke, muškog, srednjeg i ženskog roda. Ma nema na javnoj sceni u Sloveniji nikoga simpatičnoga, nikoga punog ljubavi, nikoga punog razumevanja, nema nikoga ko razmišlja u dobro naroda. U Sloveniji to ne postoji, na javnoj sceni sigurno da ne. Najveće, pa ovo što je na javnoj sceni u Sloveniji, pa to bi trebalo zatvoriti negde da deca te, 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 kak, kak te monstrume ne gledaju i ne slušaju, da se ne pokvare. Kakav je to narod? Taj narod od mene nema nikakve podrške. Svačate? Za mene to nije narod. To je hrpa roblja i robova. Jer da je to narod, htio bi slobodu. Isto važi za Srbiju. Imate tamo dio naroda, veću slobođenog, državu i tako dalje, i hrpu roblja i robova, koji ne zaslužuju da sunce sjapu njima, pogotovo po onima iz pete kolone, izdajnicima i tako dalje. Pa mene su so Maja Volarić htjeli, pa to, pa ono, pa treće, pa ova stranka, pa ono, pa sve su so to banditi. Ako ideš na izbore, pa imaš na listiću, recimo pet, šest, ne znam koliko kandidata, pa ti budalo ideš obkružit, koji će te, jeli, sjebat, koji od njih ćete opljačkat, koji od njih će ti uzeti slobodu i zdravlje a ne samo tebi i deci svojoj jer poštenog častitog čovjeka nema ni na općinskoj listi kamo li na eh, republičkoj odnosnoj na listi firme Slovenistanija Lopov do Lopova Serator do Seratora Izdajnik do Izdajnika pa pošten čovjek ne ide na izbore. Isto tako pošten čovjek u Sloveniji ne ide u crkvu. Šta će pošten čovjek u crkvi? U crkvu idu kriminalci, grešnici. Da bi očistili svoju dušu, jel tako? Da bi se pokajali. A pošten česti čovjek koji će kurac u crkvi? Koji će kurac čestit pošten čovjek u politici? Koji će kurac poštenom časnom čovjeku nekakav doktorat, nekakva titula, drmr, prfr? Pa po to poštenom čovjeku ne treba. To treba za kompleksnancu, robu i roblju. A pošten čovjek živi Svoj život bez obzira na to koja politička opcija je sada aktuelna ko je taj ko je onaj, boli me kurac mislim da sam sve rekao jel tako, otvoreno bez dlake na jeziku ko jebe mater firmi Slovenija hvala svevišnje na propasti firme Slovenija Hvala svevišnji na propasti NATO pakta. Hvala svevišnji na propasti proklete Evropske unije. Hvala svevišnji na raspadu fašizma. Hvala svevišnji na propasti robovlastništva i robovlasničkog sistema. Hvala, hvala, hvala. Sve vas volim, braću i sestre, i do idućeg mog javljanja, a prije toga uzdravlje u večiti život, braću i sestre. I popijte i vi čašu na slobodu. A oni, koji se još poistovećuju sa osobom, sa slovencem, jas, jas, pa neki u upropad, neka pate, neka trpe, neka idu kroz svoje lekcije, nužne su. Živeli. Evo, idem dalje, dalje pratit zbivanje iz skupštine u Beogradu jer je to najbitnija stvar Tunček, zvojte ga po prekmurski poem. Hvala Bogu, ki si tu. Hvala Bogu, ki si tu. Jaz ti želim srečo, zdravje, svobodo. Fajn se mej, brat moj. Po viplenka se v kratkom vidimo, da pridem v prekmurje. Dugo, dugo sanej bil ne v soboto, dugo sanej bil v bakovcaj, dugo sanej bil v tišini, v tropovcaj. In tam imam puno, puno pajdashov. Čerji so pozabili na meni, mamu imam vdovmi v soboto, črko imam v tropu, svoj vnuke imam v tropu, sina imam na Canckovi, zdaj se je preselilo v soboto. Imam puno padažov na Guričkon, na Ravenskon in na Dolinskon, moji organski topi so v bližini Lendave, v Lendavski Guricah, tam sem ženej bil, kaj ne pomnim. Moji organski androidi so v beltincaj, tako se posedi kamorkoli, mu šel, ne vem, če da mi kedan dni zadosta, ko se obiščem, vse svoje pajdaše, vse svoje sorodnike. Je v dolgo, dolgo sem egočil po prekrmurski, dolgo, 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 tunček fala, ko si se javo, tako zdaj znam, da sem naj pozabo svoj materni jezik. Zdaj, Tisti šteri razmite, ali, ali pa eh, malo razmišljate, sende vam jasno. Znate, to je meni moja eh, stara mati naučila, da so še bili, da je to. Trikrat ja, dvakrat ne, miran, pa po svoji poti naprej. Trikrat ja, dvakrat ne. Pa po svojoj puti naprej, hvala njij, kam je to na čila. Ja, e, Milena Krajčič na Gorenskem živo v Buhinji in tam sem tudi delal, in sicer od Septembra 1978, pa do Titove smrti. Sem bil na Gorenskem, porožen sem bil z Gorensko, z Bohinko in z njo imam dva čudovita otroka, Majo in, in Marko. Tako da na Gorensko tudi grem občasno na obisk, ker imam tam tudi veliko prijateljev. Ne? Ampak na žalost so moje obveznosti, pa moje naloge, ki sem si jih zadal, takšne. Da redko gdaj lahko grem kam, še posebej pa na obisk. Je pa Gorenska čudovita, nažalost Gorenci niso, ne večina Gorencev je, katastrofalni so postali. Ne? Evo, tako, braču in sestre, volim vas puno, vse. Ptuj, Sonja Majcenovič, napljujo sem bil prejšnji teden. Navtujo imam ogromno ljudi, ki so bili moji pacijenti, ko sem še delal kot zdravitelj komplementarne medicine, povsod imam ljudi od, od Bruslja, poznajo, pa vse do tukaj, kjer sem zdaj. Imel sem pacijente iz Avstralije, imel sem pacijente iz Amerike, večina njih več niso živi, ker so že takrat bili v letih. Eno. <klično> Ništa, braću i sestre, idemo dalje. Idem ja pratit šta se zbiva ispred skupštine. Volim vas puno i do idućeg mog javljanja.